moćne oklopne snage 9. kninskog korpusa JNA zajedno s pobunjenim Srbima pokrenuli su iz smjera Obrovca 11. rujna 1991. novi veliki napad u Zadarskom zaleđu. Malobrojni branitelji Jasenica u početku su se uspješno odupirali te uništili jedan oklopni transporter i tenk. Ipak, agresor je u popodnevnim satima probio obrambene linije i branitelji su se morali povući iz Jasenica, Maslenice i Rovanjske. Time je presječena Jadranska magistrala i prometna komunikacija prema Rijeci i Zagrebu, a Srbi su ovladali Masleničkim mostom i Novskim Ždrilom. Uz to su se padom Jasenica i Maslenice branitelji Kruševa našli u potpunom okruženju, te nisu imali izbora nego se morskim putem izvući i prebaciti u još uvijek slobodni Novigrad. Obrana Kruševa cijelo ljeto pružala je žilav otpor i nanosila prilične gubitke mnogo nadmoćnijem neprijatelju, koji se u napadima koristio i avionima. Poučeni dotadašnjim stradanjima, oprezni napadači tek su 3 dana poslije ušli u Kruševo i zauzeli ga. Boj za Kruševo ujedno je bio početak rata u Dalmaciji, ali i vatreno krštenje specijalne policije iz Zadra, domicilne 112. brigade i napose 4. gardijske brigade, koja je bila nositelj obrane Kruševa. Istodobno je i 9. korpus JNA prestao djelovati pod krinkom navodno neutralne strane, postavši udarna snaga na području Dalmacije. Boj za Kruševo i Zadarsko zaleđe obilježila je i beskrupuloznost radikalnog pukovnika Ratka Mladića, koji će vrlo brzo napredovati do generalskog čina i mjesta zapovjednika 9. korpusa. Prostor Novskog Ždrila oslobođen je i obranjen 1993. tijekom operacije Maslenica, a Kruševo u operaciji Oluja 1995.